U 78. godini života preminuo je legendarni Petar Skanski, Hrvatsku je odveo do povijesnog olimpijskog srebra. Tužna vijest zavila je hrvatsku košarku crno. Legendarni hrvatski košarkaš i trener Petar Skanski preminuo je u 78. godini života. Koliko veliki igrač je bio, najbolje govori priznanje koje je dobio 1991. godine, kada ga je FIBA uvrstila među 50 najvećih košarkaša svih vremena. Skanski je košarkašku karijeru započeo u Splitu početkom 60. godina prošlog stoljeća. Sa žutima je osvojio prvi naslov prvaka 1971. godine, a prvi kup 1982. godine, a medalje je osvajao i s jugoslavenskom reprezentacijom.